Kulturno-glazbeni program TUP, tekstopisci u poeziji, kojeg predstavljaju Mirela Priselac-Remi i HDS ZAMP, jednomjesečno na tribini ugošćuje poznate hrvatske glazbenike, autore i tekstopisce, s kojima razgovara o njihovom kreativnom radu, s naglaskom na stihove pjesama. U novom izdanju TUP je ugostio kantautora i osnivača grupe Pavel, Aljošu Šerića. Zanimljiva stvar koju sam otkrila istražujući o Aljoši Šeriću je to da si rođen u Splitu. Jesam. I proučavajući zapravo i tvoje intervjue, znači kakav diskurs koristiš u intervjuima, ali i kako imaš ritmiku riječi u pjesmama, da li ti se, do koje godine si živio u Splitu uopće? Ja sam iz Splita, starci su me davali u Zagreb negdje sa 12-13 godina, tako da sam ja prilično izgubio splitski naglasak i ljudi koji god pričaju sa mnom i pogotovo oni koji me prvo poznaju, misle da sam Slavonac, jel? Trudim se pričati književno, dakle ne pričam zagrebački, ne pričam više ni splitski. Osim valjda kad se vratim doma i ono, kad sam svoj među svojima. Tako da imam, da, dosta problema s tim, sa identifikacijom čiji sam. Konkretno kad radim pjesme, krećem uvijek od melodije. Dakle, melodija mi diktira naravno onda i metriku stiha, I diktira mi onda izgovor. Imao sam problema, recimo, što sam primijetio na nekim pjesmama, da mi izgovor je više zagrebački, dakle, akcentuacija je zagrebačka više nego splitska ili književna. Najbolji primjer u pjesmi sa prvog albuma Pavela, Moj stan je prekinuo s njom, gdje imam, gdje kažem, recimo, Moj stan je prekinuo s njom, ili Moj stan je ostavio nju. Međutim, to je isključivo zato što je melodija takva, jer da sam u tom trenutku izgovorio ili ispjevao Moj stan je prekinuo s njom, nije toliko zvučno. Skroz je bilo drugačije, da imaš prva dva ista tona i to se više onda potpuno se izgubi, ona prva melodijska ideja. Tako da, pazim na izgovor. Ja sam ovdje, to je već te. To se ne da prebojati. Tekst mi je, pazim na njega, trudim se da bude što bolji, ali nisam genijalan tekstopisac. Dakle, što prije to osvijestiš, dakle, u bilo kojem poslu, pogotovo ako se baviš nekim oblikom stvaranja. Dakle, ja neću nikad biti genijalan stihoklepac kao što je, ne znam, Arsen Dedić, kao što su Waits ili Cohen ili Springsteen. Međutim, sad da ne ispadne da samo pljuckam po sebi, mislim da sam prilično ili jako dobar sa melodijama. Dakle, s tim krećem. A to ti je isto kao, recimo, ne znam, na ljudi koji se, ne znam, bave triatlonom. Recimo, vjerojatno olimpijski prvak u triatlonu nije najbrži trkač, nije najbolji plivač ili nije najbolji biciklist, ali sve skupa uzrokuje to da dobije olimpijsku medalju u triatlonu. Dakle, tu ja kompenziram sa tim osjećajem za melodiju neke nedostatke u tekstu. Makar, eto, trudim se da budu što bolje i to ti je odgovor. Dakle, uvijek do zadnjeg trenutka kad sam u studiju, još i u studiju, brišem, križam i ne znam što. Mi smo okej. Sve je okej. Stvarno okej. Ja sebe ne mogu čut kako pjevam na prvom albumu Ramirez. To je tako prenemaganje, to je toliko, to je disanje, to je tolika emocija, da pokušaj da to kao nešto bude bolje nego što zapravo jest i to me, jako me smeta. Ono što su me svi pitali, da te moram pitat, šta je s onim stihom Ne jedi kosu? Zašto da, ne jedi to, kosu? Mislim, meni to, zašto je to toliko taj sporan, taj stih ja, u krajnjem ja, slučaju? Mislim, svačam, zato što ljudi odmah zamišljaju da neko sad uzme, ne znam, teću kose i stavi žlicu i sad jede kosu. Dakle, ja sam tad imao, prije toga sam bio u vezi s jednom curom koja je jednostavno konstantno držala kosu u ustima i grickala krajeve i žvakala je kosu.
I da, ne žvači to, kosu zvuči grozno. Tako, ne grozno. Žvači kosu, nije lijepo kad se otpjeva. Ne jedi, nema č, nema ž, da, jel, pa je onda bilo prijemčivije da se iskoristi u pjesmi. Iako naravno da nije gutala kosu. U srednjoj si sredini, u toplu blatu prosjeka, tvoje djelovanje je bez odjeka. Ovi tekstovi, pogotovo u pop glazbi, to nije, ja bar pogotovo svoje ne smatram poeziju. Dakle, ti tekstovi nisu namijenjeni čitanju, dakle, oni su namijenjeni pjevanju. Kad ih izvučeš iz konteksta glazbe, neki, znaš, ne funkcioniraju baš, pogotovo nekao poeziju. Ja mislim da u biti ta muzika daje kao neku dodanu vrijednost tom tekstu. Pa, nadam se da upravo što sam ti rekao za triatlonce, ovaj, da, on, mislim, ja ću u melodiju ću ovaj, pretrčati ono što sam loše odvozio na biciklu. Posljednjih nekoliko godina svoju suprugu si stavio na mjesto, ja ću biti toliko drska pa ću reći glavnog vokala. Pa je, zato što bolje pjeva od mene, to nije ni neki kunst. Ja. Ali svejedno, mislim, te pjesme koje ona pjeva, to ti pišeš. Da. Mislim, kako da. Sad ti, znači kad sjedneš doma i pišeš novu pjesmu za Pavel i razmišljaš o tome da će to vjerojatno ona odpjevati u nekom momentu. Da. Kako sad ti kanaliziraš njezino ja ili sebe kanaliziraš neku svoju žensku nježniju stranu? Pa meni je dosta, znam da sam čitao da Ivaniš iz Pipsa je baš pohvalio Cocu iz Jinxa na način na koji on piše pjesme za ženski vokal. Dakle, to je dosta teško. Mm. Ja se onim pjesmama koje sam pisao s Antonijom sam se trudio da budem rodno neutralan, makar naravno ne možeš neke konjugacije, moraš ih moraš konjugirati da to bude u ženskom licu. Svemir je odlučio biti zločest, mislila sam da sam već primila svoju pričest, ali značajan je bio grijeh. Kad radim za, ne znam, za Masima što sam pisao ili za Nižetića ili za, ne znam, za Vanu sam sad pisao, za Meritas, naravno, za Jelenu Radan, potrudim se da se stavim u njihovu kožu. Kad ti pišeš za druge, da li dopuštaš neke intervencije? Ne. Kad je nešto jako tvoje, kad je toliko blisko i toliko si strastven uz razrješenje neke melodije ili, evo, recimo rimu, ne znam kako bi popustio da nečija ideja prevlada, nadvlada moju. Ja sa, ne znam, Nenad Borgudan iz Detura i Dečak iz Vatre su mi zaista najbolji prijatelji iz tog glazbenog svijeta i mi konstantno pričamo da ćemo se naći na stroj i da ćemo pokušati nešto skupa napisat, ali ja se užasavam tog trenutka. Znam kako uvijek napraviš da s tobom vrijedim više. Volim odlučit kad ću pisat, jer sve rijeđe. Noćna ptica ili... Meni se u zadnje vrijeme, recimo u zadnjih godinu, dvije mi se često događa da se probudim sa melodijom. Recimo imam sad neke pjesme koje radim i ja u polusnu pokušam nešto snimiti na mobitel. Dakle, odsanjao sam cijelu pjesmu. Sve. I dogodi se da se probudim i da slušam pjesmu i da skužim da je to, recimo, You Raise Me Up. Dakle, skroz. Dakle, već neka melodija. Naravno, slušam. You really know, di-da-di-da-di-da. Kažu, meni što me ovo mi je poznato kao. Mislim se, imam hit kao. Di-da-di-da-di-da-da-da. Kako ostane u glavi. Još da još pustam Antoni. Ovo mi je super, ovo mi je za Tonija Cetinsko kao. Pa imam hitčinu. Kažem, pa to ti je Raise Me Up. Ej, damn it kao. Birat ću sve i možda uzat ću. Thank you.
ne smatram da je ovo art što ja radim. Ja smatram da je ovo vještina, umijeće, kao recimo neko ko zna napraviti dobre cipele. Mislim da to meni ne smeta, da ću što sam više pjesama napisao, da ću biti bolji u pisanju pjesama. Isto kao što postolar koji napravi 100 cipela je bolji od onoga koji napravi 10 cipela. Jel te kad koji slučaj na sudu inspirirao za pjesmu? Ma kakvi? Ma ne, mislim, to je... Zločeni strast. Ne, ali to je ono, možda da sam tip storytellera. Dakle, ja nisam nikad znao napisati storyteller pjesmu. Imao sam jedan pokušaj da sam bolji storyteller, vjerojatno bi mi poslužilo nešto od toga što doživim kroz dnevni posao. Radim na tome, možda jednom i bude nešto. Mogla bi ti možda, recimo da ti ja opišem, da ti dam jedan spis, pa evo, pa ti pročitaj, pa napiši nešto. Da se nešto napokon dogodi poslije nas.